Bosna će se podijeliti. To je razgovor bio između Dragiše Cvetkovića, on je bio predsjednik vlade Kraljevine Jugoslavije, i Vlatka Mačeka, koji je bio njegov potpredsjednik i bio je predsjednik Hrvatske seljačke stranke. Razgovori su tekli ovako. Gdje su Srbi u većini, srpsko, gdje su Hrvati, hrvatsko. A na pitanje jedno prema drugom, a dobro, šta ćemo gdje su Muslimani u većini, što se njih tiče, ponašat ćemo se kao da oni uopšte ne žive. To je čak bolja varijanta od onog što, to sam zaboravio reći, što je Stojan Protić, koji je bio prvi predsjednik vlade Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, rekao na Krfu, kad su dogovori vođeni, bila je Krfska deklaracija u julu 17. Na pitanje jednog šta ćemo sa muslimanima u Jugoslaviji, rekao da ćemo i 24 sata, ako treba i 48 sati, jednu trećinu ćemo pravoslavizirati, jednu trećinu ćemo protjerati, a jednu trećinu ćemo pobiti.